Dobar dan svima i dobrodošli u virtualni kabinet nastave hrvatskog jezika. Moje ime je Marta, profesorica sam hrvatskog jezika u gimnaziji, a danas ćemo započeti pripreme za državnu maturu. Naša prva lekcija bit će glasovne promjene. U hrvatskom jeziku imamo nekoliko glasovnih promjena. To su sibilarizacija, palatalizacija, jotacija, jednačenje suglasnika po zvučnosti, jednačenje suglasnika po mjestu tvorbe, nepostojano a, nepostojano e, vokalizacija, navezak, gubljenje suglasnika i smjenjivanje i, je, e, i. Pa danas ćemo nešto više reći o svakoj od ovih glasovnih promjena. Prva glasovna promjena nam je sibilarizacija. Sibilarizacija je glasovna promjena u kojoj se glasovi k, g, h ispred glasova i i e mijenjaju u c, z, s. Da objasnim, k se mijenja u c, g u z i h u s. Ispred vas se nalaze nekoliko primjera u kojima se nominativ jednine mijenja sibilarizacijom u nominativ množine. Pa tako u nominativu jednine imamo riječ vuk, a u nominativu množine imamo riječ vuci. Vuk, vuci. Zatim vojnik, vojnici, bubreg, bubrezi, orah, orasi. U posljednjem primjeru imate dativ jedne riječi, to je riječ majka. Majka, majci. Dakle, ovo nam je bila sibilarizacija. KGH prelazi u CZS ispred i ili e. Sljedeća glasovna promjena je palatalizacija. Palatalizacija je glasovna promjena u kojoj se glasovi KGH ispred i i e mijenjaju u glasove č, ž i š. Ista šema kao i kod sibilarizacije, dakle k nam se mijenja u č, g u ž i h u š. Ovdje imate pretežno primjere u kojima se nominativ jednine mijenja u vokativ jednine. To su vojnik, oj, vojniče, vuk, oj, vuče, bog, bože, duh, duše, junak, junače. Nakon toga slijedi posljednji pridjev od riječi majka, to je majčin, i umanjenice od riječi vrag i muha, vražić i mušica. Kao što vidite, svuda se k mijenja u č, g u ž i h u š, ispred i ili e. Sljedeća glasovna promjena nam je jotacija. Jotacija je glasovna promjena u kojoj se nepalatalni suglasnik ispred glasa j mijenja u palatalni suglasnik. Ovdje sam vam navela neke palatale ili nepčanike, to su č, ć, dž, dž, j, lj, nj, š i ž. Pa ovdje imate primjere najčešće komparativa. Žut plus j je žući, crn plus j je crni, brz plus j brži. Od riječi visok imamo osnovu vis plus j viši, jak plus j jači. I na kraju imate riječ pun plus jen, punjen. Dakle, to nam je jotacija. Nepalatalni suglasnik poput t, n, z, s, k i n mijenja se u svoj palatalni suglasnik poput č, nj, ž, š, č i nj. Sljedeća glasovna promjena nam je jednačenje suglasnika po zvučnosti, no prije njega postoji jedan dio koji je vezan još uz jotaciju, a nisam vam to objasnila. Dakle, postoji nešto što se zove epentesko ili umetnuto L. To vam je kada između glasova B, P, M i V i glasa J umetnemo samo slovo L. Ovdje imate primjere opet nekog komparativa poput grub pa plus j imamo grublji ili snop plus je snoplje, mrav plus j mravlji i grm plus je grmlje. Dakle, nije grublji, snoplje, mravlji i grmlje, nego je grublji, snoplje, mravlji i grmlje. Umetnuli smo L. Dakle, sljedeća glasovna promjena, kao što sam malo prije rekla, jest jednačenje suglasnika po zvučnosti. Ovdje vam se radi o tome da u hrvatskom jeziku imamo zvučne i bezvučne glasove. Ispod vam se nalazi tablica zvučnih i bezvučnih parnjaka. Pa ako se nađu dva ista suglasnika, jedan kraj drugog, jedan se mora mijenjati drugim. Ili ako se nađu zajedno dva suglasnika koja su različita po zvučnosti, dakle bezvučni i zvučni,
vrlo je teško izgovoriti to, pa se onda jedan suglasnik mijenja svojim parnjakom. Dakle, ako imamo zvučni pa bezvučni, onda nam se ovaj zvučni mijenja u svoj bezvučni da bi nam se nešto lakše izgovorilo. Dakle, ovdje imate tablicu zvučnih i bezvučnih glasova, to je bp, dt, gk, džć, žš, zs, džć i fch nemaju svoj zvučni parnjak. Da bi vam ovo bilo lakše, stavila sam vam primjere da bolje razumijete. Dakle, jednačenje po zvučnosti je kada imamo evo od plus pisati. Dakle, nije odpisati jer je to teško izgovoriti, nego nam se ovo d mijenja u t pa dobijemo odpisati. Ista stvar vam je sa riječi svatovi. Od riječi svatovi, svat, da bismo dobili svadbu, ne možemo baš izgovoriti svatba, nego ćemo reći svadba. Tako vam je i kod vrapca. Dakle, vrabac, ali nije vrabcu, nego je vrapcu. To nam je isključivo zbog izgovora. Cijela glasovna promjena, zbog izgovora lakše nešto izgovoriti, pa nam je onda to jednačenje po zvučnosti. Sljedeća glasovna promjena je jednačenje suglasnika po mjestu tvorbe. Ovdje vam se radi o tome da ako se zajedno nađu dva suglasnika koja su različita po mjestu tvorbe, opet zbog izgovora, jedan se suglasnik zamjenjuje drugim suglasnikom koji je po mjestu tvorbe bliži tom drugom suglasniku. O čemu se radi? Dakle, s prelazi u š, z u ž, n u m, kada? Dakle, ako se glas nađe ispred glasova č, č, z, dž i dž, on se mijenja u š. Ako se glas z nađe ispred glasova j, l, nj, š i ž, on se mijenja u glas ž. N ispred b i p mijenja se u m u izvedenicama, ali u složenicama to n ostaje isto. Isto će vam biti lakše na primjeru, pa pogledajte. Dakle, imate riječ pisac. Da bismo dobili posebni pridjev od riječi pisac, to nam je pišće. Ali ne možemo reći pisčev, opet je taj izgovor u igri, nego će nam se to pisčev promijeniti u pišćev. Ista stvar vam je i dalje. Pogledajte, stan, stambeni. Is plus čekivati nije isčekivati, nego iščekivati. Groz plus dže nije grozče, nego je grožče. Orah plus čić nije orahčić, nego je orašćić. Obran plus beni nije obranbeni, nego je obranbeni. To nam je sve zbog izgovora. Ako pokušate evo i sami izgovoriti ovaj prvi dio, ne možete bez ove glasovne promjene. Sljedeće glasovne promjene tiču se nepostojanih samoglasnika, pa tako postoji nepostojano a i nepostojano e. Radi nam se o tome da se glas nekad pojavljuje u riječi, a nekada se gubi. Pa primjer nepostojanog a je početak u nominativu, ali genitiv koga čega nema početka. Dakle, nije početaka, nego je početka. Ista stvar vam je i kod nokat. Dakle, nokat, nokta. U nekom trenutku imamo to a, u nekom trenutku nemamo. To nam se zove, ponovit ću, nepostojano a. Postoji, kao što sam rekla, i nepostojano e. Pa ispred vas se nalaze dva primjera. Čakovec, čakovca i vrbovec, vrbovca. Sljedeća glasovna promjena nam je vokalizacija. Vokalizacija je zamjena glasa L u glas O. Ponekad u nekim riječima dolazi do ove glasovne promjene. Ovdje imate primjer. Slušalac, dakle nije slušalaca, nego je slušaoca. Anđeo nije anđeo, nego je anđela. Ista stvar vam je i dalje. Debeo, debela, posao. Posla, radio, radila. Dakle, to je vokalizacija. Sljedeća glasovna promjena jest navezak. Navezak se još naziva i pokretni samoglasnik. Dakle, na kraju nekih riječi dolaze samoglasnici bez kojih ta riječ može biti. Dakle, ne mijenja se njezino značenje. Ovdje imate primjer tvog, tvoga i dobrog, dobroga. Preporučljivo je u znanstvenom službenom stilu da se koristi taj navezak. Sljedeća glasovna promjena tiče se alternacija ije, je, e, i. Alternacija je drugi naziv za samo smjenjivanje. Pa tako postoji kraćenje i duljenje. Kraćenje nam je kada iz ije prelazimo u je, e ili i, a duljenje je kada, na primjer, iz je prelazimo u ije.
pa ispred vas se nalazi nekoliko primjera poput cvijet, ali množina je cvjetovi, umanjenica je cvjetić. Riječ, ali riječnik, riječit. Zvijezda, umanjenica je zvijezdica. Dakle, to su nam primjeri za kraćenje. Imate i primjere za duljenje, razumjeti, ali razumijevati, razumijevanje, umjeti, umijeće, sazreti, sazrijevati, sazrijevanje i sl. Dakle, to su alternacije ili smjenjivanje. Osim ovoga, postoji nešto što se zove gubljenje suglasnika. Dakle, ako se nađu dva ista suglasnika, jedan kraj drugog, jedan od njih se gubi. Pa ovdje imate primjer bez plus zvučan, nije bezzvučan, nego je bezvučan. Ista stvar je i kod pod plus dijalekt, nije pod dijalekt, nego je podijalekt. Iznimka od ovog pravila dolazi u superlativu, dakle kada imate predmetak naj i ako komparativ počinje sa j, onda to j ostaje. Dakle, nije najjači, nego je najjači s dva j. Eto ga, to bi bilo nešto više o glasovnim promjenama. Neću vam ovog puta ništa pisati u sam opis videa, imate sve na prezentaciji, pa se slobodno skinite prezentaciju. Ovo je bio kanal Hrvatsku zemlju čudesa, moje ime Marta Narančić, magistra sam edukacije hrvatskog jezika i književnosti. Vi se svi naravno pretplatite na kanal da dobijete više videa za državnu maturu. Svima želim ugodan dan, Hakuna Matata, čao i bok!